mi se dogovorili za sutra i prekstra, ostali bi sutra i preko sutra. Ali obećavam, brzo ću vam doći ponovno. Oh,
albumu ima još dvije ovakve, vrlo slične. Nadam se da će vam se sviditi kao i ova. Kad se okrenem, izgubio sam pen. Najjači ostaje. A vi znate, nisam dođen po srednjim zvijezdama.
gospodo. Jel mi se vratio Ben? Jesu ti Ben na jednu stranu dobila? Ok. Super za publika, biti će, biti će. Ali ne može kad je vama čovjek. Upravo smo mi ovdje šefovi, ja? Reci njima. Šalim. Mi će sve povijeti. I ja vas najviše. Ova priča je bila zamišljena u stvari, u početku malo, malo, drugačije. Možda i dobro što je tako završilo, jer ovo večeras pokazuje da nije istina da je virtualni svijet pobjedio. We'll be right back.
Imaju, dobro je, već